Drago mi je što je današnje gradsko vijeće, odnosno na današnjoj sjednici, donijelo odluku kojom je prihvatilo sporazum o sufinanciranju iznosa od 30 milijuna kuna za izgradnju studentskog doma u Dubrovniku. Naime, studentski dom sveučilišta u Dubrovniku imao jedan svoj zajednički suživot i cilj Dubrovnika sveučilišnog grada. Ono što je također bitno, što će studentski dom u budućnosti omogućiti i bolju turističku ponudu grada Dubrovnika, jer će tijekom ljetnih mjeseci raditi komercijalno, iznajmljivati svoj sadržaj svima onima zainteresiranima za posjet našemu gradu. Vjerujem da će i samo sveučilište u Dubrovniku sa izgradnjom novog studentskog doma imati mogućnosti novih studija na području grada Dubrovnika, koji će sigurno zadržati i dio naših mladih sugrađana u gradu, ali dovesti i one iz diljem Lijepe naše. Turističke agencije na području grada Dubrovnika su jedni od pokretači razvoja grada Dubrovnika, pokretači turizma na području grada Dubrovnika, upravo oni koji godinama promiču grad Dubrovnik, pa i onim teškim vremenima kada je Dubrovnik bio obilježen ratnom agresijom, ali i poraćem. Kada u Dubrovniku nije bilo nikoga, imali smo naše turističke agencije, naše partnere koje su promovirale naš grad diljem svijeta. I upravo zbog toga današnja odluka vezana za vinjete je prepoznala napor i rad turističkih agencija, ali i pravednost i činjenicu da prijevoz gostiju sa relacije Gruž na Pile je obavljanje komunalne djelatnosti, onu koju grad Dubrovnik u ovom trenutku ne može obaviti. Dakle, činjenica da javni gradski prijevoznik ne može prevesti svih par tisuća ljudi koji u jednom danu dođe iz Gruža do Pila, tu vrstu djelatnosti će obavljati turističke agencije, koje će, evo, ovaj put biti prepoznate putem turističkih, odnosno pokaznih vinjeta, koji će kupiti u iznosu od 17.000 kuna minimalno 10, a samim time će doprinijeti i punjenju proračuna grada Dubrovnika u iznosu od 1.000.000 kuna godišnje. Drago mi je da je gradsko vijeće većinom glasova prihvatilo ovakvu odluku i žao mi je zbog onih vijećnika koji nisu prepoznali bit i razvoj ovakve jedne odluke. Ponavljam, ovo je samo početak izmjena nove odluke koja će u budućnosti sigurno prepoznati sve turističke čimbenike u gradu Dubrovniku, ali ujedno će prepoznati i punjenje proračuna grada Dubrovnika, koji je jednako važno.